Među vjernicima najpotpunije vjere imana su oni koji se najljepše, najnježnije i najmilostivije ponašaju prema svojoj porodici. U drugom hadisu Salam kaže: najbolji među vama je onaj ko se najbolje odnosi prema svojoj porodici. Između vas ja se najbolje odnosim prema svojoj porodici, a kada umre vaša supruga i nakon dženaze, spominjite je, kaže, samo po dobru. Mudri Lukman je ovako rekao: pametan je onaj ko je ozbiljan kada je među svijetom, a kada je u svojoj kući odnosi se prema svojoj djeci u skladu sa njihovim shvatanjem i uzrastom. Postičući svoje ashabe na brak, Allahov poslanik im je predlagao da se ožene mladim i nevinim djevojkama, iz razloga što bi se mogli s njima igrati, šaliti i zabavljati. Najljepša igra i zabava jednog muškarca je šala koju ima sa svojom suprugom koja pridobiva njeno srce. I jedan otac također treba biti veselog ponašanja prema svojoj djeci, spustiti se na njihov nivo i naviknuti se da se s njima ovako vlada. Bilo da je čovjek Allahu evlija, prijatelj, predsjednik države, car, sufija ili bilo šta drugo, on treba svoju ozbiljnost ostaviti ispred praga svoje kuće i kad uđe sa svojim ukućanima biti vesel, nastojati ih razveseliti i raspoložiti svojim šalama i sličnim ponašanjem. Ukoliko otac u tome ne uspije, onda će njegovi ukućani potrebu za ovim zadovoljiti na drugim mjestima. Ako to budu mjesta i situacije u kojem će upasti u haram i zabranjene stvari, kriva za ovo će biti njihov namrgođeni otac. Grubog, neuljudnog i namrgođenog čovjeka ne voli ni narod ni Allah uzvišeni. Allahu poslanik s.a.v. nas opominje da će u džehennem ući svi oni koji svojim jezikom i ponašanjem uznemiravaju druge ljude, koji su nepristupačni, ružnog odgoja, grubi, tvrdog srca, uvredljivog govora i namrgođenog lica. Spomenute osobine su Allah nas sačuvao bankrot ljudskosti. Pogotovo ako se ovakve stvari radi u ime Islama i od strane osoba koji su hođe profesori Islama ili Sufije. Kako jedan vjernik može uznemiravati članove svoje porodice i činiti im ovakve neprilike, a trebao bi da bude osoba koja ispoljava milost čak i prema svojim neprijateljima. Njemu je dužnost, ako je takav, da pronađe sebi duhovnog liječnika koji će omekšati njegovo srce i odgojiti njegov jezik. Za svaku ružnu i pokuđenu osobinu postoji terapija i liječnik koji zna to da izliječi. Dovoljno je samo da se tome pristupi prije smrti. Da nam Allah Dželešanu dadne da se na najljepši način odnosimo prema članovima svoje porodice. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.